Hrvatska je na stotine puta pokazala svoje veliko srce kad je riječ o izbjeglicama. I ako je potrebno, mi ćemo ga ponovno pokazati u prihvatu svih onih ugroženih ljudi, napose žena i djece. Ali ovdje se ne radi o izbjeglicama. Načelnik sektora MUP-a za granicu je prije nekoliko dana u intervju Hrvatskoj radio televiziji rekao da mi imamo trenutno više od 55.000 protuzakonitih prelaska granice. I sve je jasno. Plenković na daljinski Brisela od Hrvatske radi hotspot, prodaje nacionalne interese za neke svoje pozicije moći i on je jednom nogom veća, možda i više od toga, u Briselu. Nama trebaju nacionalne politike koje će prvenstveno skrbiti o zaštiti građana Republike Hrvatske, o zaštiti naše djece, naših obitelji, i radi toga stav je kluba Mosta da predsjednik Milanović mora reagirati i u suradnji sa predsjednikom vlade poslati vojsku na granice kako bi se naše granice zaštitile. S jedne strane imamo ministra Božinovića, Andreja Plenkovića, koji pričaju bajke, potpuno nesuvisle i neuvjerljive. Govore kako se od Hrvatske ne radi hotspot, a onda s druge strane vidimo da se itekako radi. Govore da je Hrvatska sigurna, onda na terenu mi vidimo da Hrvatska nije sigurna. I evo, krajnje je vrijeme, ako radi ničega i toga jer su izbori za par mjeseci, da ipak pokažu malo odvažnosti, malo hrabrosti i da zaštite granice Republike Hrvatske, jer svaka vlast bi trebala prvenstveno služiti svome narodu, a ne nekim stranim centrima moći. Vidimo na primjeru Švedske, gdje je premijer zatražio intervenciju vojske, radi bandi imaju ogromnih problema, a te bande su nastale, nažalost, upravo od ilegalnih migranata koji onda su se posložili unutar države. Mnoge države u Europi imaju društvo unutar društva, koje opet nastalo je od ilegalnih migranata. I ovdje pozivam sve one odgovorne da naprave strategiju. Mi nemamo nikakvu strategiju ni za strance. Jeli, koliko stranaca nam je potrebno, kakvih profila stranaca, nego mi smo jednostavno sve otvorili, dolaze nam obespravljeni Nepalci, dolaze mnogi drugi ljudi koji onda rade za kikiriki, ruše cijenu rada i sve to je u stvari povezano i to su teške teme o kojima itekako treba razgovarati. Dakle, hrvatska vlada nema nikakvu strategiju za strance, hrvatska vlada nema nikakvu strategiju za migrante, osim što je njezina strategija otvorimo granice, nek uđe kogod hoće, i legitimno pitanje s kojim ciljem to radi Andrej Plenković i za čije interese. Hvala vam.